Dobar dan, ovo je 13. epizoda tutoriala o GIMP-u. Ovaj put ću govoriti o tekstalatu i u drugom delu ću napraviti jedan log koristeći tekstalat. Dakle, kliknut ću na tekstalat, na ovu ikonu, kliknuti ovdje u sliku i napisati neki tekst. GIMP vrlo intuitivno. Ako se odmah ne otvori ovaj dijalog ovdje sa opcijama za tekstalat, onda kliknut dvoklik na ovu ikonu ovdje, otvorit će se ovaj dijalog. Ovdje imamo opcije, dakle, za izbor fonta, za veličinu. Sad ću najprije da promijenim veličinu ovog teksta. Recimo ovako nešto. Pomerit ću tekst da ovdje malo na sredinu i kliknut ću na ovaj alat ovdje. Kliknuti u tekst i centrirati ga. Dakle, klikom na ovu ikonu ovdje, možete izabrati font. Neki od fontova koji su instalirani u vašem kompjuteru. Ako želite da promijenite font u ovom, tekstu, znači klikom u sam tekst i ovdje kliknete na fonto i možete da mijenjate fontu. Za ovaj tutorial ću izabrati ovaj. U slučaju ako vam slova pobjegnu van ovog okvira, kao što se sad desilo sa slovom P, ja ću malo da raširim ovaj okvir i vratit će se slopa. Dobro. Sljedeća stvar koju ću vam pokažem, samo malo da zoomiram ovaj tekst. Sljedeća stvar koju ću vam pokažem, imate ovdje neke opcije hinting, vidite pritiskom na aktiviranjem i deaktiviranjem ove opcije dolazi do malih promjena na tekstu, ali najvažnija opcija u ovom ovdje delu je anti-aliasing. Kao što vidite, isključivanjem anti-aliasinga ivice teksta postaju ovako nazubljene i grube. Uključivanjem anti-aliasinga ovi prelazi na uglovima u tekstu postaju mnogo blaži i tekst lepše izgleda. Možete promijeniti boju slova, to radite klikom na color, promijenit ću recimo da bude neka ovako malo nešto tamno i crveno, i ok, eto, promijenila se odmah boja slova. Justify, ako imate više redova teksta, tekst će da se ravna po levoj ivici, desnoj ivici, da bude centriran ili da se ravna po obi ivici. Indentation znači da se prva linija teksta, naravno ukoliko imate više linija, prva linija teksta bude malo uvučena. Adjust line spacing, to znači da ako, također ako imate više linija teksta, da se povećava ili smanjuje prostor između redova. I adjust letter spacing, to vam mogu sad pokazati ovdje. To znači da mogu da povećavam prostor između slova ili da ga smanjujem. Ja ću ga ostaviti na nuli kao što je bio. Ovdje imate ovaj taster text along path. Vrlo zanimljiva opcija. Sad ću vam pokazati kako radi. Prvo ću da kliknem na path tool i napravit ću jednu liniju. Krivu liniju. I vratiti se na ovaj naš tekst. Ova linija se trenutno ne vidi zato što je isključeno ovo. Sad ću da uključim ovo oko ovdje da bi se vidjela path linija. Ono što radi ova opcija ovdje je da tekst prati ovu liniju. Dakle, tekst će biti malo zakrivljen kao i ovoj liniji. Evo, sad ću da kliknem tekst u path. Evo, kao što vidite, dobili smo novi pat. Sad ću da isključim ovu liniju. Dobili smo novi pat koji prati liniju. Međutim, ovo nije pravi tekst i ne možete ga više editovati. To je dakle samo pat linije. Da bismo mogli to da koristimo, prvo ću da selektujem ovu pat liniju i kliknut ću ovu ikonu ovdje, Path to Selection.
I sad smo ovdje dobili jednu selekciju, isključit ću path liniju da ne smeta i vratit ću se na pozadinski layer. I sad, na primjer, ako bih u ovu selekciju prevukao ovu crnu boju, dobili bismo znači obojeni tekst. S tim što to nije pravi tekst koji posle možete da editujete tekst alatno, to je u stvari slika. Sljedeća opcija u text pathu je path from text. Slično kao i text along the path, path from text će da napravi path od ovog teksta. Evo, kao što vidite, samo da pomerim. Da pomerim ovaj tekst. Vidite, znači, dobio sam linije koje odgovaraju obliku slova. Isto kao i malo pre, prebaci se na background i mogu recimo ovaj pattern da privučem ovdje i prvo mora da se uradi path to selection. I recimo sad mogu ovaj pattern da privučem ovdje i dobit ćemo obojeni tekst. Dakle, što se tiče ovog alata za centriranje, dupli klik na njega otvorit će ove opcije ovdje. Kliknite na objekat koji želite da centrirate, u ovom slučaju ovaj tekst, i možete ga centrirati na sredinu strane, na gornju ivicu, donju ivicu, levu, desnu ivicu, dakle kako god vam odgovara. A sada ću vam pokazati kako da obojite ovaj tekst. Kao prvo, kliknut ću ovdje na ovaj layer sa tekstom. I boje također možete promijeniti i na ovaj način. Samo privučete odavde, izaberete ovdje boju koju hoćete. Recimo ovo, OK, privučete i dobit ćete boju koja vam se nalazi ovdje. Ako hoćete, napravite da ovaj tekst ovdje ima neku teksturu. To možete koristiti na više načina. Dakle, ili preko brašova. S tim što kad radite s brašovima ili sa patternima, morate uključiti ovu opciju ovdje, Lock Alpha Channel. Lock Alpha Channel. Jer ako to ne uključite, pogledajte što će da se desi. Dakle, cijela selekcija će biti prekrivena ovim patternom, a to ne želim. Želimo samo da ograničimo efekat na tekst. Znači, edit, undo. Zato služi ova opcija Lock Alpha Channel. Evo, kao što vidite, ovaj layer ovdje ima svoj alfa kanal i providen. I aktiviram opciju Lock Alpha Channel, dobijemo takav efekt da će sve ono što nije providno biti obuhvaćeno efektom, a ono što je providno neće biti obuhvaćeno ovom promjenom. Dakle, kao što vidite, možete ovako dobiti jedan zanimljiv tekst sa nekom teksturom. Konkretno, ja ovdje sad koristim ovaj patterne. Također, možete koristiti i neku boju koju izaberete odavde. Možete također koristiti i neki od ovih brašova. Samo da biste koristili braš, prvo izaberite četkicu, pa onda braš i možete ovako dobiti neke šare. Također, opet sa četkicom i sa nekim drugim brašom, recimo ovim. Da uzem malo manje. I promenit ću boju na, recimo, plavu. Možete i šarati ovako vaš tekst i možete dobiti zanimljiv efekt. Još jedan način. Možete koristiti gradijente uz pomoć blend alata. I kao što vidite, možete dobiti neke vrlo zanimljive efekte.
i to koristiti u vašim radovima. Sada ću da napravim jedan logo. Prvo ću da izaberem neki od ovih patterna. Evo recimo, može ovaj. Ili recimo ovaj. Nije naročito ni bitno. Dakle, na primjer, ovaj pattern ću postavim. I sada ću da dupliram ovaj layer ovdje. Da sam dobio duplu kopiju layera. Ono što sad želim da uradim je da iskoristim flip alat. Ali prije toga ću malo da spustim ovaj layer ovdje. Dakle, ako držim Ctrl taster, onda će da mi snapuje i da mi ravno spusti ovaj layer ovdje gdje želim da postavim. Flip alat, dakle. Ako kliknem na flip i kliknem na ovaj layer i pomerim miša u levo i pustim levi taster miša. Vidite, pošto je ovdje izabrana opcija horizontal, layer će da se obrne po horizontali. Ja hoću da ga obrnem po vertikali. Evo ovako. I malo ću ga pomeriti ovdje. Malo dole. Dakle, dok držim Ctrl taster pritisnut, dok pomeram ovaj layer i držim Ctrl taster na tasturi, layer će biti snapovan po... Vidite kako se snapuje i bit će poravnat ovdje. Recimo ovako. Sljedeća stvar koju ću da uradim, preći na layere i ovom gornjem layeru, što je sad selektovan, dodat ću layer mask. Znači desni klik na layer i add layer mask. Stavit ću white full opacity. Ovdje ću ove boje da resetujem na crnu i belu, zato što u layer masku radimo samo sa crnom bojom, belom bojom i nijansama sivih između crne i bele. Dakle, kliknut ću na layer mask. Ovo je ovdje beli okvir oko ovog pravogonika, znači da radim na layer masku. Uzet ću blend alat. Dupli klik na blend alat. I u gradijentima ću da promenim FG to BG. I samo da proverim da sam na layer masku. I sad ću da držim Ctrl taster i povući ću pravu liniju na gore. Dakle, gradijent, ovaj efekt ovog gradijenta na layer masku. I još hoću da napravim refleksiju. Sad ću da kliknem ovdje na, dakle, kliknuo sam na layer i smanjit ću mu providnost na recimo 35%. I dakle, dobili smo jedan logo GIMP-a sa efektom refleksije koja se postepeno gubi. Još ću pozadine da dodam isto neki gradijent, da bismo imali ovdje neki fini prelaz. Recimo ovako nešto. Ne može da bi... Rašenje bude ovako. Ja ovako mi loši. Ili možda dobro. Ne, ovako još možda i najbolji izgleda. Ako pripremate neki logo sličan ovome ili
potpuno različit, sasvim svejedno, i želite da imate transparenciju, isključite pozadinski layer. Ovi kvadratići tamo sivi, svetlo sivi, znači da je tu prisutan, da je ovdje transparencija. I ako radite ovaj logo recimo za neku web stranu i želite da sačuvate transparenciju da bi se logo uklopio u pozadinu na vašoj web strani, onda isključite ovaj, ovu pozadinu i sačuvajte vaš projekat kao PNG file ili GIF, pošto je GIF također podržava transparenciju. Dakle, pre nego što sačuvate vaš logo, možete prvo da ga isečete, da ga ograničite, znači da bude ovako nešto. I kliknut ću u sredinu i evo dobili smo finalni izgled ovog loga. Logo možete da zadržite ovako. Ili ako, ili ako vam je potrebna transparencija, kao što sam rekao, za neku vašu web stranu ili za neki drugi projekat, sasvim svejedno. Znači, isključite pozadinski layer i imat ćete ovdje transparenciju. Sačuvajte vaš file kao PNG, XF ili GIF. Dakle, XF je GIMP format i nije loše snimati u XF file ako želite da nastavite vaš rad neki drugi put. Finalne radove snimajte ako vam treba transparencija u PNG fileu ili eventualno GIF fileu. To bi bilo sve za ovaj put. Hvala na pažnji i doviđenja.